Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Izbori, neki kažu, već u travnju, ne u svibnju. Vidjet ćemo, u svakom slučaju, bujica će i nekim arhivskim prilozima pokazivati što su sve govorili mnogi od kandidata, uključujući i neke nositelje lista, takozvanih velikih stranaka. A u emisiji ćemo otvarati bez cenzure prostor onima koji su to zaslužili svojim životnim činjenjem, ljudima koji su izbor hrvatskog naroda, a jedan od njih je večeras svakako s nama, čovjek koji se odlučio pri kraju svoje akademske, briljantne i međunarodne i u hrvatskoj karijere angažirati politički kako bi ljudi ustali za ostanak i pristupio je najjačoj oporbenoj stranci, desnom Domovinskom pokretu, na skupu u Slavonskom Brodu, gdje je održao jedan veličanstven govor koji će ući u povijest. Nama u studiju bujice profesor emeritus Sveučilišta u Zagrebu i član Domovinskog pokreta koji će, kako doznajemo, na izborima imati istaknutu ulogu o jednoj od najjačih izbornih jedinica, gospodin Slobodan Prosperov Novak. Gospodine Prosperov Novak, dobra vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobro si. Hloverka je sretna što ćete ići na izbore, samo da to kažem. Aha, dobro. Vaša prijateljica i moja draga prijateljica koju pozdravljamo u Makarskoj. Na početku ponovo zahvaljujemo našim vjernim gledateljicama i gledateljima u domovini i iseljeništvu, širom svijeta koji nas podupiru putem QR koda kojeg vidite na ekranu, kao i telopa na kojem se nalazi račun Z1 televizije u Hrvatskoj poštanskoj banci. Ako niste ili ako ste odlučili to redovito uz male iznose činiti, možete i vi uplatiti na račun Z1 za rad ne samo bujica tima, nego i drugih redakcija koji ima Z1 televizija u Hrvatskoj poštanskoj banci. Od srca vam hvala na donacijama. Ono što je zapravo kampanju pokušalo ponovo estradizirati, da tako kažem, to je uključenje stare pjevačice mladeži HDZ-a i SDP-a, kasnije Severine Vučković, Lučić, Popović, Kojić i tako dalje u ovu kampanju, gdje je napala Domovinski pokret na identičan način, a to je malo tko primijetio, iz istih razloga zbog kojih se Domovinski pokret našao na suprotnoj strani i od SDP-a i od HDZ-a, da ne govorimo Možemo, koji nije postojao, ali bi sigurno, kao što je to jučer rekao Mario Radić kod kolege Stankovića, sigurno bi i Možemo, i Benčićka i Kekinica i ostali se pridružili velikom povijesnom pljesku SDP-a, Ostoje Rankovića i drugih, tada Milanovića, ok, SDP-a, HDZ-u, kada je ratificirana Istanbulska konvencija. Upravo radi najave deratifikacije predsjednika Domovinskog pokreta i gradonačelnika grada heroja Ivana Penave, Severina je napala Domovinski pokret, iako se taj dio o najavljenoj deratifikaciji nije odnosio nipošto u ono što se zove borba za prave žene, za to da ih nitko ne tuče, ne dira. Pa naravno da bi svakome trebalo odrezati ruku koje digne protiv žene. To ja mislim, to je moje privatno mišljenje. I to nije sporno. Sporno je ono što se pod okriljem toga nameće. To je Penava objasnio na presici, ali su ga naravno rezali. A Severina, koja zna lijepo pjevati neke pjesme, uvijek ću se sjećati one djevojka sa sela kad su Vatreni naši nakon Francuske to pjevali, ne zna baš previše o tome ili zna, pa nije baš dobronamjerna, što je zapravo Istanbulska konvencija. Zbog toga ćemo mi sad podsjetiti kako je zapravo gospođa Severina na liniji SDP-a i HDZ-a ponovo sada. S približavanjem parlamentarnih izbora sve su žešći napadi na desno oporbeni Domovinski pokret, čiji politički rejting snažno i stabilno raste.
a koji na mnogo načina dijeli sudbinu sličnih stranaka diljem Europe. Ni IDP, baš kao ni primjerice njemački AfD, nije miljenik medijskog mainstreama niti proglobalističkih, političkih i korporacijskih elita. Oni nisu netko s kime mi surađujemo. Domovinski pokret u sastavu iduće vlade inzistira i sigurno će dovesti do deratifikacije Istanbulske konvencije. Otklanjamo bilo kakvu varijantu da bi nam bilo tko, a kamoli oni, diktirali tempo oko tome što ćemo raditi sa već donesenim zakonima i ratificiranim konvencijama Vijeća Europe koje podržavamo. Osim HDZ-ovog premijera koji pred svake izbore tobože podesni, domovince za radikalizam isto kao i Plenković optužuje i premijerska kandidatkinja Možemo Sandra Benčić. Zbog toga tvrdimo da je glas za domovinski pokret glas za radikalnu desnicu. Odbijajući rezolutno takozvani ideološki moratorij, domovinski pokret zamirio se fake desnici, ali i Grbinovom SDP-u, koji bi rado u novoj lijevoj, no i dalje globalističkoj vladi, vidio prokazani Grmojin Most i lažne Pavličekove suvereniste. Pridružili su nam se i kolege iz Mosta i hrvatski suverenisti. U kampanju protiv domovinskog pokreta uključila se i kontroverzna splitsko-beogradska pjevačica Severina Vučković Lučić Popović Kojić. Strašno je što su najavili deratifikaciju Istanbulske konvencije. Ne u onom dijelu kojem se priča o ženama i njihovim pravima, ali u dijelu koji se tiče rodne ideologije, definitivno jedino prepoznamo muško i žensko. Sve ovo između je jasno da je izmišljotina. Mislim da za takve stranke uopće nema mjesta i uopće ne znam koji su to likovi koji su se domogli tih pozicija, koji će odlučivati o tim stvarima. To je prestrašno. Dobri poznavatelji lika i dijela Severine Vučković, Lučić, Popović, Kojić nikako se ne mogu oteti dojmu da je njezin napad na domovinski pokret u potpunosti na političkoj liniji HDZ-a i SDP-a, stranaka za koje je nekadašnja djevojka sa sela rado nastupala i od kojih je primala masne honorare. Bilo da je riječ o Gaži u Ciboni, gdje ju je angažirala mladež HDZ-a, koju je tada predvodio jedan od danas najbližih Plenkovićevih suradnika, Mario Kapulica, ili da je riječ o brojnim kampanjskim nastupima za SDP i prigodničarskim dernecima povodom proslava raznih datuma, plaćanih uglavnom iz lokalnih proračuna gdje partija ima svoje gradonačelnike. Građani svakako ne bi trebali dati povjerenje ljudima koji su na sve moguće načine opljačkali državu. Poručila bih opoziciji da bi bilo dobro da se spoje ako žele maknuti te ljude s vlasti. Kakve li ironije, Severina bi zbog, kako kaže, pljačke, micala s vlasti one koji su joj nekada davno isplaćivali honorare, a dovela na vlast one koji su im snažno pljeskali u sabornici, baš prilikom ratifikacije famozne Istanbulske konvencije, zbog koje ju je silno uzrujao domovinski pokret. Utvrđujem da je sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv donesen zakon o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe. Prelazimo sada na prijedlog. Povijesni pljesak SDP-ovih zastupnika HDZ-ovcima mogao bi se ponoviti, ovaj put na račun Severine, koja ih je ponovno ujedinila i podsjetila da je zajednički neprijatelj svih drugarica i drugova njima omraženi domovinski pokret. Meni je zaista neugodno da jednom od najjačih hrvatskih živućih intelektualaca koji je predavao i na Jelu i u Rimu na Sapienci, čini mi se, koji je profesor emeritus, u prvim njegovim izborima moram postaviti pitanje o napadu Severine, Lučić, Popović, Kojić, Vučković na vašu stranku. Pa, žalosno je da moramo uopće o toj gospođi na ovaj način govoriti. Žalosno je da njene rečenice ulaze u politički rakurs naše javnosti. Prvo da kažem, gospođa Severina Vučković vjerojatno ne razumije da problem
o kojem mi ovdje govorimo je pitanje je li razlikovanja društvenoga i biološkog roda. Mi to ne prihvaćamo, ne prihvaćamo tu podjelu, ne prihvaćamo čak činjenicu da jedna sveučilišna knjiga, knjiga gospođe Judith Butler iz 90. godine, može biti razlog za cijeli jedan društveni pokret. Pa to naravno da nije moguće. Vidjeli smo što se dogodilo sa Marksovim komunističkim manifestom i nekim drugim stvarima i rezultatima koje su takve knjige dovele. I to su teške knjige. To su knjige koje se mogu zadržati u nekom seminaru, mogu zadržati u nekom sveučilišnom prostoru, ali kada one uđu u optiku svakodnevnog života, političkog života, onda one postaju, u stvari smo smokvin list najgorim tipovima današnjice, a to su globalisti. Istanbulska konvencija ovdje, i to je rekao gospodin Pena u ovom vašem prilogu, niko nije nikada, ni u jednom trenutku kazao da mi nismo za vrlo, vrlo stroge zakone koji će odrediti prava žena, zaštitu njihovu u svim elementima, ali jesmo za protiv miješanja u problematiku roda na ovaj brutalni način. S druge strane, ovdje se radi o jednom ekonomskom, financijskom pitanju. Poznato je da iza Istanbulske konvencije postoji jedno tijelo, jedan odbor koji se zove Grevio, koji je u stvari nadnacionalni jedan odbor, dakle jedna gotovo bih rekao budućnostna kategorija iz nekog svijeta kojeg možda gospođa Benčić u svojim snovima može sanjati, koji će odrediti što je dobro, što nije, što treba financirati, što ne treba. To je nedopustivo. Jedna suverena država koja je naša ne može na to pristati. O tome se govorilo kada se spominjala iz naše stranke deratifikacija. I potrebno ju je napraviti sa ovom ogradom da nas uopće ne može zanimati promjena odnosa prema ženama, prema pravima žena i svim drugim elementima. Kada vi spominjete autorice, pa i gospođu Đurđu, teško je i vama onda polemizirati javno sa osobama koje napadaju vašu stranku, a znaju kada se spominje Đurđa, možda jedno za Đurđu Tedeski i Božu Vreću. To je, mislim, to ipak nije vaša razina, pa neću o tome, ali osim tog licemjernog odnosa, gdje uzmeš novac od SDP-a i Marija Kapulice, kao predsjednika mladeži HDZ-a, pa pjevaš i HDZ u Ciboni, a sada napadaš mrskog i zajedničkog neprijatelja Domovinski pokret. Licemirno je to da, recimo, sjetio sam se sad Sergeja Trifunovića, koji je bio u Splitu i koji je onako užasno vrijeđao hrvatsko redarstvo i Spličane i Dalmatince i sve Hrvate. A on je bio gost, malo je poznato, upravo gospođe Severine Vučković, Lučić, Popović, Kojić. A do problema je došlo zato jer je svog psa. Mi volimo pse. Ali on je psa držao tamo bez uzice i žalile su se žene. On je na žene, na Dalmatinke puštao psa. One su ga prijavile i onda je on izvrijeđao cijelu Dalmaciju i Hrvatsku. Da. I naše redarstvo. Severina se tada nije oglasila glede ugroženosti Spličanki od psa kojeg na uzici nije držao Sergej Trifunović, koji je bio njezin gost. Pa, je li to licemjerno? Pa, ne da je licemjerno, pa gospođa je nekonzistentna, pa primijetili ste u njenoj izjavi, ona ni ne zna tko je na vlasti, koga treba maknuti s vlasti, tko je u opoziciji. Ona apsolutno ništa ne razumije, to je jadno. Jadno je, kažem, da se bavimo njenim razumom. Jadno je da se naša sredina mora baviti razumskim problemima gospođe Severine Vučković. Neka ona ostane u svom prostoru, ali neka se ne miješa u ova pitanja. Mi nismo govorili o deratifikaciji Istanbulske konvencije da bismo umanjili prava žena, nego da pače da bismo ih uvećali, a da bismo ukinuli određene, upotrijebit ću riječ, globalističke gadosti koje su smišljene da bi onemogućile suverenost država i njihovih politika. U prilogu smo vidjeli kolegice Andreje Elene Barešić jednu izjavu novu gospodina Plenkovića, koji, dakle, i na primjeru Istanbulske konvencije pokazuje da mu je u tom političkom smislu bliži globalistički Možemo, po uzoru na semafor koaliciju, ne samo u Njemačkoj, nego i onu anti-Blajburšku
u Austriji koji je uformio Kurz sa zelenima u Koruškoj i drugdje, pa je posljedica i viđena. Međutim, i danas je bila jedna zanimljiva izjava upravo tih Možemosa, odnosno SDP-a. Ima li tu uopće razlike? Odgovorit ćete mi nakon što vidimo kratko. Vrlo ću rado odgovoriti. Vjerovali ili ne, drage gledateljice, poštovani gledatelji? Je li riječ o segregaciji ili je riječ o nekoj novoj ludosti, eksperimentu, ne znam, ali znamo da je Grbinov SDP-ovac Branko Kolarić objavio da će oni zajedno sa Možemosima ići prema drugu tetecu sa zahtjevom da se jedan dio Bundeka, Zagrebačkog parka koji je onako lijepo uredio pokojni gradonačelnik Milan Bandić, pokoj mu duši, i sad će oni taj dio odvojiti kao park za žene. Poslušajmo. Na ovom smo mjestu jer je SDP grada Zagreba pokrenuo inicijativu u Skupštini za uređenje istočnog dijela parka Bundek, koji se nalazi iza naših leđa, koji će biti prilagođen i ženama. Dakle, prvi park koji će biti prilagođen ženama. U kasnijem dijelu je obrazlagao da će tamo biti i joga, da na otvorenje možda dođe i gospođa Grabar-Kitarović sa Ivanom Kekin, pa će prakticirati jogu. Ali jedno pitanje u kontekstu Istanbulske konvencije je onoga što vama u Domovinskom pokretu smeta. Šta sad da dođe, opet ću citirati Radića kod Stankovića, neki Brko, ali ne da bi tamo trčao i bavio se atletikom i rekao da je atletičarka, nego neki Brko koji hoće vrebat žene. Reče, žena sam, zovem se, na primjer, Noah. Posle slučajno mi je to palo na pamet. Sad dođe Brko i fačka žene, ali ne smiješ ga udaljiti ili kaže da je žena. Pa, ozbiljna situacija za Tomaševića. Pa ja znam, pa, ta arbitrarnost, kažem, društvenog i biološkog, tako je opasna. Tako je, ona je društveno opasna. I mi se pravimo slijepi, u stvari mi se pravimo slijepi, nećemo reći da je to apsolutno nepotrebno ovom našem društvu. Ne? Ali znate, počeli smo razgovarati o globalistima u Hrvatskoj. Oni mogu biti i u formi HDZ-ovaca, ali oni uvijek imaju empatiju sa bivšom državom. Oni uvijek imaju empatiju sa komunizmom, odmah se razvesele. Oni uvijek imaju empatiju sa Titovim nasljeđem u našoj sredini. Oni uvijek imaju nekakve simbole hrvatske države, državnosti koje brišu, koje će rado izbrisati. Oni će za jezik reći da je, čak i kad mu donesu zakon o jeziku, onda će to vaditi se da je to neki novi suverenizam, da su oni to iz 90. godina. Pa naravno da su uzeli iz 90. godina. Mi zakon o jeziku praktički nosimo sa sobom iz 90. godina. To što on nije donešen, to ide na dušu nekih ljudi, ali ne ide kao nekakva nagrada ovima koji su danas to donijeli. To je jednostavno nešto što Hrvati imaju od kad god postoje. Ne je zakon o jeziku, nego tu duboku svijest o jeziku. Dakle, tu se, prihvaćaju se velikosrpski mitovi. Oni se ne mogu kroatizirati, ne znaju se kroatizirati. Ja ovako kad ovo govorim, u stvari govorim politiku Ministarstva kulture i medija Hrvatske. Kad bi čovjek htio reći, to je politika gospođe Obuljen Koržinek. Ona je danas rekla, ja ništa nisam radila. Čak je i tu rečenicu rekla. Zamislite ministra kulture koji uopće ne zna govoriti, koji govori prazne rečenice. To čak ni Benčićka nikad nije. Kaže rečenicu, nisam ni u čemu sudjelovao. E, sad vi meni recite. Ako možete prokomentirati tu kontradikciju, komentirat ćemo i sličnosti Sandre Benčić, nisam zaboravio, i Plenkovića, za koje je Domovinski pokret podjednako u terminologiji tretiran kao desni radikali. A s druge strane, kontradikcija je kad, recimo, Andrej Plenković u kontekstu ovog zakona o hrvatskom književnom jeziku podesni pred izbore, pa se kiti time kao on je sad desničar ili je donio zakon o hrvatskom književnom jeziku, a s druge strane imenuje Ninu
Obuljen Koržinek ključnom autoricom predizbornog programa HDZ-a? Reći ću jedan primjer iz naše bliže povijesti. 1990. godine, čim su se promjene dogodile u Hrvatskoj, lučki radnici u Splitu su promijenili ime. Uzeli su pituru, obojali brod Vuk Karadžić i promijenili ga u Bartul Karadžić. Tada je donesen zakon o hrvatskom jeziku. Razlika hrvatskog jezika jest upravo ono što mi mislimo, jest taj jezik koji ga nosimo od Bartula Kašića, od njegove gramatike, od Ivana Gundulića, od jedne gradske tendencije. Jeli? I oni su to jednostavno prebrisali. Obični lučki radnici, sad osnovna škola. Dakle, mi imamo duboku svijest, u našem puku postoji duboka svijest. Nama ne trebaju ti pseudo-globalisti, u stvari jedna klatež globalistička koja nam nudi navodno velike, duboke ideje. Na kraju pogledate, pa vidite da jedan umiveni Evropljanin i jedna gospođa Benčić su vrlo slični u svojim pogledima. Pa ispada, profesore, po tome da su, čime se ja i slažem, lučki radnici u Splitu 90. pametniji i bolji i odgovorniji prema Hrvatskoj. I iz sljedeće činjenice, znači oni su odbacili Vuka Stefanovića Karadžića i uzeli Bartola Kašića. A Andrej Plenković i Nina Obuljen, ako recimo komentiramo odluku vlade, opet u zadnji čas, slično kao i u vrijeme Milanovićeve tehničke vlade, o pogodovanju Pupovčevom privredniku, da, o čemu ste se oglasili u Domovinskom pokretu, darivali su ga, milodarili su ga Milorada pred izbore. Znači, privrednik u čijim prostorijama, kao i prostorijama SNV-a i SDSS-a, su ogromni portreti, pored ostaloga, Vuka Stefanovića Karadžića. Lučki radnici odgovorniji, pametniji i kulturniji od Nine Obuljen. Vi ste sad spomenuli taj događaj koji se zbio 8. ožujka. Mi smo danas, koji 10. ožujka, 2-3 dana. Vlada odlazi i brutalno, navodno, dariva. Dobro, dariva. Premda u srpskim novostima piše da im je vraćeno. Nakon 80 i nešto. Dakle, skoro 90 godina. Da im je vraćeno. A u vladinoj odluci, ako pogledate vladinu odluku, piše da je darovano. Jedno je koliko... Pojasnite ljudima o čemu je riječ. Dakle, reagirali ste, vaš predsjednik je reagirao. Kaže, predizborni milodar Miloradu Pupovcu... No. Daju se ogromne milijunski vrijedne nekretnine Miloradu Pupovcu i privrednika. Radi se o nekretninama. To je povezano i sa onom prethodnom darovnicom prosvjetine imovine u samom središtu Zagreba. Tu se radi o golemim vrijednostima koje se daju jednoj zajednici koja je doista malena, koja nije toliko velika da se može brinuti o takvima. Pa, zamislite, Matica Hrvatska koja je jedna, evo, donijela i ovaj zakon, pomogla u njegovom nastanku, ona nije dobila u ovim godinama novac da pojača svoje ogranke. Pupovac u ovom trenutku radi, čini mi se, 40 centara svojeg vijeća po cijeloj Hrvatskoj. A Matica Hrvatska nije dobila novac da bi pojačala svoje ogranke u Zadru, u Dubrovniku, u Bosni i Hercegovini, u Boki Kotorskoj, u Vojvodini. Nije jednostavno dobila. Jer ona nije na tom redu. Nije niko promijenio niti zakon o Matici Hrvatskoj. Ona je još uvijek udruga. I kad je donesen zakon, da i to kažemo, vezano je sa gospodinom Pupovcem, koji, kao što je poznato, filolog, lingvist, ne. Zašto gospodin Plenković nije dobio od Pupovca jednu izjavu, jedan izravni, jeli, efektni govor o potrebi da hrvatski jezik bude legaliziran, da dobio svoj zakon. Ne, ne, Pupovac o tome ništa nije govorio. Nešto su vrlo ružno govorili u novostima o tom zakonu. Praktički su pljuckali na njega. A ko plaća te novosti? Ha, dobro, to plaća direktno Ministarstvo financija. Dajte da malo privatizujemo. Su golemi novci. Mislim, ovo kad ste spomenuli ovoga privrednika, to je onaj Saša Kosanović ili kako se zove. Jedan ili bio notorni... ili još uvijek, ne znam, ali bio je tamo. Ali tu je on povezan s time. To je jedan notorni četnik i njegove izjave su četničke. Četno on govori da on živi u ustaškoj zemlji, da okolo hodaju nekakvi ljudi sa bejzbol palicama koji tuku ljude. Mislim, to su ljudi
ljudi čiji su mozgovi jako pervertirani, ali gdje ovdje imamo slučaj da ti ljudi pokušavaju djelovati na našu stvarnost. I to vrlo, vrlo ozbiljno. Zato se radi o vrlo ozbiljnim akcijama koje ja mislim da naše društvo mora imati mehanizme da to zaustavi. Domovinski pokret će to raditi na izborima. Pa mi to zato idemo na izbore. Pa vi ste pokazali u ovom prilogu ovo glasovanje, ne? Pa gospođa Severina Vučković je demaskirala tu činjenicu da su ove dvije grupacije, dakle ona smiješna grupacija ispred crkve Svetoga Marka, oni tipovi koji su ondje stali i urlali, i grupacija HDZ-a i njegovih bliznika, jesu oni koji su se tu udružili, jeli, oko Istanbulske konvencije, a ko je ostao izvan, ostali smo upravo mi. I mislim da ćemo u ovim danima koji su pred nama upravo pokazati da smo mi alternativa, jedina alternativa ovom bloku koji je vrlo srodan i koji je priljubljen i koji je politički izuzetno zastario, kojega treba tući svim sredstvima. Jer ako pogledate, eto pa ovu izjavu današnju što sam spomenuo, gospođe Obuljen Koržinek, pa pazite, mi imamo 8 godina ministricu kulture koja nije izrekla jednu misao, jednu duboku misao. Mi nismo čuli od ministra kulture ni jednu misao. Čuli smo neke unjkave, sitne opaske koje bi svaki čuvar djece u dječjem vrtiću mogao iskazati u medijima. Mi vidimo da se radi, dakle, on osobi koja ne može to raditi, nema kompetenciju da to radi. Ona 8 godina radi taj posao, a radi ga tako da je pokojnome Praljku, jednom antičkom junaku iz naše sredine, naplatila porez od 600.000 eura. Za šund. Čovjek leži u Hagu, u Haškom zatvoru. Tamo je, ne, kako kaže Valentin Ćorić, nije predan, nego je prodan. Ne? I ona mu naplaćuje, ta gospođa, ne? Mu naplaćuje 600.000 eura. Ili, ne znam, ona je bila u tom svom ministarstvu u trenutku dok se snimao onaj odvratni film o Dvoru na Uni. Ona je tu bila, ona je sudjelovala u onoj aferi sa Hribarom, koji je danas opet u samom središtu kulturnog djelovanja, preko Možemo, dakle opet u nekoj simbiozi u gradu Zagrebu. Oni su zapravo cijelo vrijeme u koaliciji. A spominjali ste ove crvene sa Trga Svetog Marka. I taj paradoks je vrlo zanimljiv, ponavljamo ga često, a sad imamo još dodatni razlog, jer je gospođa promovirana i kao autorica izbornog programa, nove kulturne politike, novosuverenističkog takozvanog HDZ-a. Interesantni su bili govornici. Osim što smo imali prilike vidjeti zastupnicu Reformista koja je vikala dosta je Plenkovića, do prije mjesec dana je dizala za njega ruku. Vidjeli smo govornika iz stranke Fokus koji je upozorio na kriminal Nine Obuljen. A nakon njega je govorila Dana Budisavljević, koja je uzela novac od Nine Obuljen kako bi radila film Dnevnik Dijane Budisavljević, koji je premjerno prikazan u isto vrijeme u 20:00 na Vučićevom RTS-u i na Prisavskom Jutelu. I onda je još kasnije klicala da naprijed možemo, kaže. Naprijed možemo. Rekoh, upravo prihvaćanje tih velikosrpskih obrazaca, oko Jasenovca, ne samo oko Jasenovca, oko Drugog svjetskog rata. To je nešto što duboko opterećuje naš obrazovni sustav. Ovi ljudi već godinama uništavaju hrvatski obrazovni sustav. Mi ne možemo izvesti reformu obrazovnog sustava, reformu kulturnih institucija. Ja sam imao čak i nekoliko razgovora sa tim ljudima kad su htjeli sa mnom razgovarati. Predlagao sam da se odmah ide u Leksikografskom zavodu u izradu enciklopedije Domovinskog rata, osnovnih priručnika koji će promijeniti krajolik hrvatski, intelektualni krajolik hrvatski. Ne, to se jednostavno, oni ne mogu čak promijeniti ni naslov. Pazite, u vrijeme komunizma taj se zavod, naš leksikografski zavod, Jugoslavenski leksikografski zavod Miroslav Krleža. Oni nemaju čak snage da promijene ime, da se on zove Hrvatski leksikografski zavod Miroslav Krleža. Nigdje u svijetu nacionalni zavod se ne zove da se ne zove nacionalnim imenom. To ne postoji.
I od svih ljudi baš ona radi taj program. To je već i najavljeno na onom bivšem partijskom kongresu u Lisinskom, nakon čega su išli na Jarun i Severinin Kapulica. Tamo nije mogao naći predsjednika ogranka, jer nije htio predsjednik Jaruna, HDZ-a, sudjelovati u tom zbližavanju novosuverenističkog obuljenkinog HDZ-a sa Možemo. Zbog stvari zbog kojih je vas napala Severina. Ja mislim da, evo da se vratimo na taj novi suverenizam za kojeg je neki dan gospodin Plenković rekao da je osnovno što su oni u tom smislu identitetski napravili zakon o jeziku. Opet ću se vratiti na Pupovca. Plenković nije rekao da taj zakon mijenja odnos nacionalnih manjina prema nosivom nacionalnom jeziku. Nacionalne manjine mogu naravno njegovati, o tome postoje posebni zakoni, svoj jezik, imaju pravo, ali ne mogu to raditi u središtu društvenog života, u Saboru, na Hrvatskoj televiziji ili već gdje se to radi. I netko to mora reći. Da li im je netko to rekao? Ne vjerujem, jer su stvari ne usude to reći. Ne usude im se reći tu rečenicu, da to umanjuje njihov značaj kojega su imali do jučer. E sad, spominjali smo Privrednik, reagirali ste povodom toga. Neću privatizirati emisiju, ali riječ je o Z1 i o javnom interesu, jer je riječ o Agenciji za elektroničke medije. Pazite vi sad ovo. Kada sam se odbio ograditi od HOS-ova pozdrava za dom spremni, televizija je dobila kaznu. Agencije za elektroničke medije, točnije vijeća. Tu agenciju bira većina u kojoj je Pupovac. Imaju oni i svog Tomljenovića, na primjer, tamo. Pored još nekih. Ta agencija, dakle tako, a ta agencija odabrala i one koji će provjeravati, pored ostaloga, i kontekst u kojem se, recimo, spominje za dom spremni. Pa su dali 170.000 eura istom tom Privredniku kojem je sad Plenković dao milijunske nekretnine, da odlučuje o tome treba li, recimo, se ograditi ili ne od za dom spremni. Prijavio nas je, odnosno prijavio me Šimičević sa Pupovčevih novosti, koje su dobio 600.000 eura. Javno je preuzeo kao neki teroristička organizacija odgovornost da me on prijavio. Nakon toga dolazi prijava u vijeće koju imenuje parlamentarna većina u kojoj je opet Pupovac. Oni za mišljenje pitaju Privrednik koji je opet Pupovčev. Pupovac nas tuži, Pupovac nas provjerava i na kraju Pupovac nam i presuđuje. Pa mislim, ali to je višestruki sukob interesa i to je zapravo na neki način kriminalna organizacija. Znate da, što se tiče pozdrava za dom spremni i sve drugo što je vezano sa radom one komisije, tu su neke stvari utvrđene. Pa znate, onaj smiješan zaključak da je petokraka više značena zato što se nalazi na Aeroflotovim avionima, pa zbog toga mi ne možemo zabraniti zvijezdu petokraku. Pa onda bi po tome, recimo, to tamo piše. Pa i kukasti križ, kojeg ne branim, naravno, se nalazi u ratnom zrakoplovstvu Finske koja je ušla u NATO. Ne postoji ni jedan simbol. Pa i to više značno. Ne postoji ni jedan simbol koji je jednoznačan. Ja bih volio da mi neko pokaže simbol koji je jednoznačan. Ne, pa i ako naslikate kravu, ona je više značna već kao simbol. Kamoli, iša gore napisati simbol. Ime neke stranke pa glasuju i za tu stranku. Makar... Okay. Dakle, radi se... Ali gledajte, postoji jedna vrlo agresivna politika u zadnje vrijeme ovih lijevih stranaka. Ja ću samo navesti jedan primjer koji je kod nas, čini mi se, ipak prošao mimo okulara. To je događaj u Dubrovniku, gdje je u kazalištu Marina Držića, dakle u jednoj državnoj ustanovi, gradskoj ustanovi, 4 dana trajao jedan totalno leftarski simpozij posvećen pokojnome Predragu Luciću sa naslovom Tata, kupi mi jedan mali rat. To je trajalo. A sutra će u
na sutra, čini mi se, u Splitu bit će održana jedna kulturna isto manifestacija. Neko će istiti ljudi sudjelati, to je uvijek Dežulović i tako dalje. Sutra u Splitu Dežulović, Ante Tomić i jedan Siniša Vuković, jedan skriboman koji također piše u novostima. Taj događaj je posvećen Igoru Mandiću, ali ja ne bih sada reći ću zašto ne bih to dopustio. Na tom plakatu piše velikim slovima gore na vrhu SDP. Dakle, SDP u Splitu organizira manifestaciju o hrvatskom književniku Igoru Mandiću. Onom književniku koji je 72. godine, kad je Vlado Gotovac i ostali bio u zatvoru, napisao onaj slavni, neslavni članak koji glasi: ako je jedan pisac u zatvoru, nije cijela književnost. I tu se veliča, oni nazivaju njega, pa Matvejevića, hiperintelektualcima. To su hiperintelektualci koji su rekli tu strašnu rečenicu. Ko je to sada u akciji? Sad ja vas pitam, ali oni su cijelo vrijeme zajedno u akciji. To je poanta. Znači, gospođa Obuljen nema onu stvar, bez obzira na rod i ovo i ono, proglasiti šundom, jer ona pripada tom kružoku, kao što je u vrijeme Franje Tuđmana Feral proglašen šundom, pa Šuncu i Novosti. Ovi sad financiraju šund. Ali dijela hrvatskog junaka generala Praljka za nju jesu šund. Ona financira Krajinu, bez navodnih znaka, ali nije financirala nikada nijednu predstavu Damira Markuša. Ona će reći da ona nije financirala izravno Krajinu, nego da je to išlo iz sredstava Srpskog narodnog vijeća. I ona za to nije jadna znala. I tu će biti ona rečenica koju sam rekao. A bila je na otvorenju knjižare koji se pogodovala. Nisam ni u čemu sudjelovala. Znači, strašno, ja danas kad sam čuo, i to je rečenica večeras u Eter puštena, da ministrica kulture u Hrvatskoj kaže: nisam u ničem sudjelovala. Ja tako nešto glupo doista dugo nisam čuo. E, sad, znači, kako vi komentirate onda to sad ponavljanje još iz vremena Sanadera, tada se to odnosilo na jednu drugu političku stranku, sad više ona je marginalna, ne postoji praktički. Danas postoji snažan pokret i sve drugo davanje glasova je rasipanje i davanje zapravo po Dontu, SDP-u i HDZ-u. Znači, kako komentirate to sad opet Plenković, koji je jednako kao i Sanader uveo Pupovca ponovo u vlast, govori glas za domovinski pokret je glas za ljevicu, a s druge strane vidimo da oni zajedno cijelo vrijeme surađuju na cijelom nizu pitanja. A ljevica govori glas za HDZ je glas za domovinski pokret. Tako su napravili ovaj balans. Ne, nego kažu glas za DP je glas za HDZ i desni radikalizam. Da. Zapravo, vidi se da je iz istog centra negdje, tamo iz Grevija, da ne kažem, diktirano. To je takva logika, to je treća stranica priručnika iz logike. Ne? Mislim, to je jadno. To je jadno. Ne, mislim, radujem se početku ove predizborne i izborne borbe sa ovim ljudima, jer čini mi se da mi imamo golem prostor u koji možemo ući. Upravo zato što ove dvije grupacije, i ova ljevičarska i ova HDZ-ova grupacija stranaka, su se tako nekako ušle su u jednu simbiozu da nam omogućuju jedan prostor koji nadam se da ćemo znati iskoristiti. Idemo sad do Pariza, ali u Parizu nije Andrej Plenković, gle čuda. U Parizu je član predsjedništva Domovinskog pokreta i predsjednik zagrebačke organizacije te stranke, dr. Igor Peternel, kojeg pozdravljam i zahvaljujem vam, gospodine Peternel, što ste se ipak odlučili uključiti u ovu emisiju, jer bez vas ne može proći... Da, recite. Dobro večer i evo, uhvatili ste me u metrou, u žurbi, ali evo, super. Gospodine Peternel, recite nam... Kako vi komentirate Severinu Vučković, Lučić, Popović, Kojić i tako dalje, koja je eto prozvala vašu stranku zbog toga što ste najavili deratifikaciju Istanbulske konvencije? Pa dobro, hvala joj na besplatnoj reklami. Međutim, šalu na stranu, to je vrlo ozbiljna stvar. Dakle,
mislim da bi Severini bilo pametnije da se bavi, ne znam, da se ostavi posla u koji se ne razumije, da se bavi onim stvarima koje dobro idu i u koje se razumije. U ideološku politiku očigledno ne ide to, tako da brka stvari, nije ništa jasno i tako dalje. U svakom slučaju ostaje ono što smo mi rekli, a to je da ćemo se zalagati za deratifikaciju Istanbulske konvencije, i to ne zbog toga što bilo kome, koje ženi, bilo tko iz Domovinskog pokreta ne želi sve najbolje, već zato što nas smeta onaj dio koji se tiče podvale, a to je uvođenje rodne, transrodne ideologije pod plaštom zaštite obitelji od nasilja. Svakako obitelji od nasilja treba štititi, međutim, onda to ne treba koristiti za podvale. Ono što je također zanimljivo, a vidjeli smo danas u prilogu, gospodin profesor to nije izravno komentirao, ali vi ste i potpredsjednik Skupštine grada Zagreba, vidjeli smo izjavu jednog Grbininovog SDP-ovca Kolarića, koji najavljuje park za žene na Bundeku, pa u kontekstu ovog vašeg prijepora sa Severinom, zanimljivo bi bilo pitati što će se dogoditi ako dođe tamo neki brko, ko što kaže Radić kod Stankovića, i kaže, sad sam ja žena, sad ja mogu ići na jogu sa Severinom u ženski park. Pa oni imaju, dakle, ovi iz SDP-a se sad dodvoravaju Možemo, pa izvoljevaju svašta i sve će im to proći. Dobili su glasove, dobili su izbore i imaju pravo dokot su sa takvom većinom raditi što žele. Ono što je na nama je da govorimo da to ne valja i da je to blesavo, da je potpuno suštinski neprihvatljivo. Recimo, oni stalno inzistiraju na toj kategoriji femicida. Ja cijelo vrijeme tumačim, idem. To su čiste ideološke izmišljotine. Dakle, femicid kao takav po meni, a i po mnogima koji razmišljaju poput mene, ne postoji. Zato što nitko ne ubija ženu, zato što mrzi ženski spol, već ubojstva se događaju zato što je netko lud, što je netko pijan, što je netko drogiran, što je netko ima psihičke poremećaje, što je iznerviran, što je, ne znam, izvan kontrole ili samo pokvaren i s predumišljajem čini ubojstvo. Dakle, ubojstva se događaju zato što ljudi izlaze izvan kontrole, a ne zato što netko mrzi ženski spol. Tako da, to je sve skupa, to je sama čista ideologija gdje se uvijek vješto se koristi javno suosjećanje, jer svakako da treba suosjećati prema svakom zločinu, prema svakom zlostavljaju, da bi se promoviralo određenu ideologiju. Gospodine Peternel, što radite u Parizu? Pa tu sam na jednom kongresu i ovako spajam ugodno s korisnim. Kakvom kongresu? Je li to politički, znanstveni? Ne, znanstvena priča. Znanstvena priča iz moje struke. A struka je, vi niste prodavač magle ko ovi, niste studirali 100 godina ko Sandra Benčić. Da. Kemijska struka. Da. Dobro, malo ste ovako nešto tajnoviti. Pa ne, ne želim koristiti ove vaše minute da bi sam sebe tu reklamirao nešto posebno. Ove teme koje vi obrađujete su vrlo ozbiljne i ne treba ih obrađivati. Dakle, drago mi je što vi ih obrađujete i kad su izbori i kad nisu izbori i tome pristupate ozbiljno. I drago mi je zbog toga i mislim da treba sugovornik vam je vrlo vrijedan. To je čovjek koji zaista je može meritorno o tome govoriti, a i svi mi koji smo se godinama bavili sa tim objašnjavajući koliko su pogubne te ideologije, te transrodne priče, rodne priče, priče oko tih femicida, oko tih izmišljotina, zapravo možda smo uspjeli jedan dio publike, odnosno jedan dio naroda objasniti im o čemu se tu radi. Međutim, ta mašinerija ljevičarska, mainstream, medijska mašinerija je još uvijek jaka. I zato je svaki glas u javnosti jako važan. Vratit ćemo se i profesor, ali nisam vas slučajno pitao što radite u Parizu, jer kao što sam znao da ste vi danas u Parizu, vjerojatno i sutra. Znate gdje je sutra Andrej Plenković? U Laubi. Ne. U Laubinu se obilježava 34. obljetnica osnutka HDZ-a. Iz tog mjesta Andrej Plenković, Andrej, kreće u kampanju
u predstojeće parlamentarne izbore. A ispred iste te laube stoje dva kipa Josipa Broza Tita. Je našo Andrej mjesto. Strašno. Sad mi to prekomentirajte, vidjet ćemo i na ekranu. Da. Eto vidim. Strašno. Kažem, od tud ide Andrej Plenković u kampanju. To je kao da ste vi krenuli iz Kumrovca, a niste ga prekrili. Da. Da, gospodin Hasanbegović je učinio puno s time što se skinuo trg maršala Tita. Međutim, kažem još jedan put, imamo i dalje trg Vlade Ranogajca, imamo ove kumrovačke skulpture. Dakle, imamo sve ostalo isto, jer oni koji njeguju kult Josipa Broza i cijele te svite, odnosno ideologije i pokreta zapravo, oni se ne daju i njihovi nasljednici to još žešće brane, zato što im je to izvor privilegija. Zapravo, danas je kult obožavanja Josipa Broza Tita, možemo gledati kao neki specijalni masonski klub. Hvala vam lijepa i ugodan provod u Parizu, gospodine Peternel. Hvala, doviđenja. Gospodine profesore, dajte mi vi ovu laubu, komentirajte. Dobro, to je Peternel je prekrio u Kumrovcu Tita, pa su ga napali ovi ZDP. Ali vidite, mi smo to spomenuli, onu empatiju prema bivšoj državi, empatiju prema svemu što je povezano s Josipom Brozom Tito. To je cijeli jedan sustav koji je uništio hrvatski obrazovni sistem, koji nije kroatizirao Hrvatsku. Mi nismo 30 godina kroatizirali Hrvatsku zbog ovih bista. Ne treba njih lupati čekiće, ali one ne smiju biti na takvim mjestima. A još manje, jedan globalist kakav jest gospodin Plenković tu ne bi smio doći da malo razmišlja o tome gdje bi trebao doći. U svakom slučaju, dolazi do velikih problema zato što se krivo odčitavaju znakovi vremena. A kad govorim vremena, pritom mislim na jedno hrvatsko vrijeme od tamo prve Jugoslavije, druge Jugoslavije, drugog svjetskog rata. Tu su ogromni problemi koje mi nismo riješili kroz ovih 30 godina. Mislim da ovi izbori koji su pred nama trebaju upravo u ovoj politici, dakle politici kulture i obrazovanja, staviti u prvi plan, i ja ću na tome se truditi i raditi na tome, da stavimo u prvi plan upravo reformu obrazovnog sustava. Jer bez reforme obrazovnog sustava mi ćemo ovakve slike koje ste sada pokazali imati i dalje. Ne? Ništa bolje nije u mnogim kontekstima Milanović. Zapravo kad su spomenuli sad Tita, odmah se sjetimo ono Titov gardist, i sad na taj način ga napada HDZ. Ali u odnosu prema Pupovcu također sličnosti. Kao tehnički premijer dao im je Preradovićevu vrijednu milijune. Isto s Pupovcem radi Plenković, a naš Igor Petrović, to ćemo se sad podsjetiti, je pitao Zorana Milanovića zbog čega je, sada kad pljuje po Pupovcu, mu dao milijune prije 7 godina. A nije ni smio. Zato što je to molila i tražila srpska zajednica u Zagrebu. Karamarko je prijetio da će to poništiti. Htio se osvetiti. Ja nisam očekivao ničiju zahvalnost za to. Ni danas ne očekujem. Samo sam ja rekao da se osjećam, neću reći kao budala, ali da se osjećam loše. Sad mu je loše. Pupovcu nije loše, uzeo milijune zahvaljujući njemu. Kaže da je budala. Hoće li Plenković ikad priznati da je zbog darivanja Pupovca, recimo zbog ovog milodara Miloradu pred izbore, kao što kažete vi u DP-u, budala? Možda kaže jednog dana. Zamislite da počnemo, recimo, u vrijeme dok su bile Ilirske provincije Francuske, darivati Francuskoj državi tvrđave koje su njihovi inženjeri sagradili prije 200 godina. 100 i 200 godina nije velika razlika, ali mogli bismo darivati 3-4 tvrđave Francuzima, možda 2-3 Austrijancima, možda neku i Englezima ima na Visu. Pa mislim, o čemu ti ljudi govore? Kako darivanje? Šta ima hrvatski narod, blago hrvatskog društva, hrvatske sirotinje u stvari, darivati u čije ime? Čije je to? Pa to nije gospodina Plenkovića, niti njegove vlade koja će se za koji dan raspasti.
A pazite, to je vlada koja zasjeda u sveučilišnoj knjižnici, u nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici, što je sramota već nekoliko godina. Zamislite u svijetu da bi jedna vlada mogla održavati sjednice u kongresnoj biblioteci, u biblioteci nacionalnoj u Parizu, u Britanskog muzeju. Pa to bi izazvalo smijeh. Kod nas je to normalno. Da novinari kažu danas se nalazimo u nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici gdje zasjeda hrvatska vlada. Pa to je tužno. Gospodine Novak, vi ćete izaći na izbore ili razgovarate sa vodstvom stranke gdje vas možda možemo vidjeti, u kojoj izbornoj jedinici? Pa ja ne bih to već sada kazao, a druge stranke su to požurile. Mi na tome radimo i vrlo brzo će to biti. A posebno će biti to iskazano 23. na velikom skupu u Lisinskome. Kada to je subota, 11 sati, 23. ožujka. Interesantno je da isti dan će biti drugi skup jugo-lijeve oporbe na Trgu Svetog Marka. I to će zapravo biti polarizacija na stvarno desne i nacionalne i crvene. Oni koji mogu sa svima, oni će imati prije vas neki skup u Lisinskom, sam čuo. Neka oni imaju, ali ovaj naš skup će upravo pokazati ovo što smo i u ovom našem razgovoru pokazali. Mi imamo dva bloka koja su jedan drugi pojela u stvari i mi smo tu da to pokažemo kao svoju snagu i mogućnost da ne uđemo među njih, nego da ih... Pronađen je inače u Mostaru Bruce Lee. Mislite da bi to moglo razveseliti premijerskog kandidata Mosta Ninu Raspudića, pa da recimo sad dobre volje ode na skup gore sa Mostovcima, jer zadnji put im je bilo krivo što nisu išli sa jugoljevicom na Trg Svetog Marka. Dobro, ta krađa Bruce Lee-a, to se nešto slično već dogodilo sa Grgurom Ninskim kad je onaj jedan ga prodao u staro željezo dok je još stajao na peristilu. To je očito naš običaj da divljaci okolo režu kipove, prodaju ih u staro željezo. Ja sam drugo htio pitati, vi to na šalu, ja to znam šta mislite o rezačima željeza, neću politizirati, jer će mi reći da ne volim neke manjine, a volim sve. Nego je stvar u tome da, a možda je primjerenije u parku Zrinjevac u Mostaru praljku dat spomenika, ne Bruce Lee-u. Ja sam vam bio nedavno na velikoj promociji knjige Valentina Ćorića u Mostaru. Nikad nisam bio na takvoj promociji. Bilo je 800 ljudi u publici. Samo potpisivanje Valentinovo nakon promocije trajalo satima. To je nešto slično kod Dujmovića promocija. To je nevjerojatno, nevjerojatno. E, i naravno da je spomenut i Praljak, ali one članke koje smo čitali u tamošnjim novinama koje su bile protiv ovoga, dakle bošnjačkim novinama, ti članci su bili strašni. Oni su nas nazivali balom vampira, zazivali gotovo fizičku osvetu. I da, ti članci su bili strašni. Tako da Mostar je još uvijek jedno zapaljivo mjesto. Mi smo bili u ovom prekrasnom prostoru u Kosači, dakle kulturnom centru. Ali kažem, 800 ljudi. Imaćemo emisiju i o tome, mi Valentina očekujemo visiti. Gospodine profesore, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Zvaćemo vas još, prekratko traje. Malo sam danas umoran jer sam putovao cijelu noć. Uopće ne izgledate tako. Da, cijelu noć sam putovao. Hvala vam od srca što ste došli. Hvala vam. Hrvatice i Hrvati, bila je ovo još jedna Bujica. Na kraju, naravno, o tome više i u srijedu, ali ne možemo ne najaviti, ne možemo zaboraviti, ne možemo ne iskazati sućut dragom prijatelju, hrvatskom branitelju, legendi Vukovara i ne samo onoga u ratu u kojem je na oltar domovine dao dva svoja sina, nego i kasnije se borio za pravdu prema svima, prema žrtvi Vukovara. I ovim putem u ime redakcije Bujice, Z1 televizije, iskazujemo najiskreniju sućut obitelji Živković, Marijanovoj supruzi Marti, sinu Đuri, unučadi, praunučadi. Posljednji ispraćaj dragog Marijana biti će sutra, u utorak, 12. ožujka ove godine, na Novom groblju Dubrava, u 14 sati. Eto, žalosno je da Vukovar sve više moramo ići radi posljednjih ispraćaja, ali što je tu je.
Marijan Živković je bio osuđen zbog razbijanja ćiriličnih ploča, a odgovorni za smrti njegovih sinova nisu nikad osuđeni. Žao nam je zbog toga, otišao još jedan vitez koji nije dočekao pravdu. Hrvatski vitez Marijan Živković s nama je. Doviđenja.